Put oslobođenja, put povjerenja. S prvom narednom kišom u Bosnu i Hercegovinu stiže saharski pijesak. U razgovoru sa Martinom Tajsom, stručnjakom za klimatske promjene, saznali smo zbog čega dolazi do takvih pojava. No, to nije neobičajno, kažu stručnjaci. U našim krajevima saharski pijesak nije novina. Snažno strujanje južnog zraka kao posljedicu ima nadprosječne temperature za ovo doba godine. Klimatolozi kažu da tople vazdušne mase koje se stvaraju u Africi sa sobom nose čestice pijeska. Kad ciklon nad Afrikom podigne pijesak i kad imamo ciklonalno strujanje južno-jugoistočno od Sredozemlja, onda preko nas prelazi saharski pijesak. Ako bude kiša, padat će nam žute kiše. Ako bude snijeg, vjerojatno na ovim temperaturama ne može snijeg biti. U Bosni i Hercegovini, kako kaže Tajs, svake godine dolazi do ovakvih pojava. Međutim, ovakve pojave su neobičajne za ovo doba godine. Prema analizama, pijesak će većim dijelom zahvatiti Italiju, Švicarsku i Španiju prema Velikoj Britaniji. Mi smo negdje kao Bosna, jednim dijelom na rubu toga duvanja i toga ciklona. Međutim, analizirajući danas situaciju na Bjelašnici, koja je osnov strujanja vjetra, gdje se vidi prije jedno 7-8 sati duva južni vjetar. On je najveću brzinu imao negdje u 11 sati, negdje oko 130 km na sat. Međutim, sad u 1 sat je to bilo negdje 100 km na sat. Znači, opada brzina vjetra na Bjelašnici. To znači da malo slabi za sada na ovome dijelu. Visoke temperature svakako da nisu uobičajene za ovo doba godine. Isti dan u januaru je prošle godine bila temperatura -27, a u januaru 13 stepeni, znači 40 stepeni razlike na isti dan januara. To nam govori o promjenjivosti, o klimatskim promjenama, da su one tu, da se moramo paziti. Kišu sa česticama pijeska možemo očekivati u toku ove sedmice. Kiša će biti zamućena i ostavljaće žućkasti, smeđi ili crvenkasti trag, zavisno od količine pijeska.